Clank Corp sjedište. Mr. King, šef zlikovaca, vrlo je nervozan. Što je, šefe? A što misliš, Kit Kazum luta naokolo slobodan, a ti ga još uvijek ne možeš uhvatiti? Nemojte se uzrujavati. Još je uvijek nespretan i neiskusan. Uhvatit ćemo ga, to je samo pitanje trenutka. Ne bi trebao biti veliki problem pronaći ga. Gdje se kriješ, Kit Kazuma? Zlikovci ignoriraju činjenicu da Kit Kazum više nije u Kaboom Cityu, već jako daleko, trenirajući bjesomučno skriven na dalekom Zingi otoku. Zlikovče, mislio si da ćeš se izvući, dobit ćeš što zaslužuješ. Upozorio sam te! Što to radiš? Nisam mogao spasiti život. Dosta je igranja igrice Monster Attack, moramo krenuti s treningom. Upravo sam ručao, daj mi vremena da probavim hranu. Obećao sam Enigmi da ću te učiniti najvećim junakom Kaboom Citya. Cloudy, puno treniram. Čak sam pogledao i sve Enigmine tutoriale. Nisi baš dobro pazio. Kako se sakriti iza tankog stabla? To nije lak zadatak, jer bi moglo... Vježbao sam lansiranje Kazum snage. I bilo je vrlo dramatično. I svaki dan sam trčao satima. I završio u potpunom kaosu. Imaš pravo, Clowny. Moram puno toga popraviti. Onda krenimo na posao. Ajmo, Kid! Jači si od umora. Ne daj da te pobjedi. Jesi li siguran? Fleksibilnost, Kid! Ravnoteža! Izdržljivost! Brzina! Mislim da više ne mogu. Vještina! Točnost! Kazum snaga! Što si to učinio, Kid? Ups, naša baza! Što je, Kid? Izgledaš nekako potišteno. Ne mogu kontrolirati svoju snagu. Pogledaj, sve je pošlo po zlu. Jer nisi uspio iz prvog pokušaja? Ne, svi polažu nadu u mene. Što će se dogoditi ako nisam dovoljno talentiran da bude pravi junak? Imaš najveći dar od svih, Kid. Nisam baš siguran. Kakav si bio u Monster Attacku tijekom prve igre? Bio sam odmah eliminiran. Da bi postao bolji, moraš više vježbati. Da, vjerujem, mnogo sati vježbanja. Ako je za svladavanje igrice potrebno vrijeme za postojanje vještog heroja, bi bilo isto, zar ne? Da, samo u igrici je lakše. Tamo nije tako strašno biti poražen. Sigurno, ali to je dobro, zar ne? Možda bi i na svoj trening trebao gledati iz iste perspektive. Skoro! Ne mogu! Da, možeš, Kid! Tko je taj zlikovac? Sugar Blast? Ne! Rasporedi svoju težinu! Tvršće, Kid, tvršće! Kazum snaga! Tako je bolje! Kid, moraš još uvijek raditi na svojoj vještini. I sada zadnji tutorial. Puno brži!
Zoom snaga! I puno precizni stil. Već sam ti rekao, čvrsto! Uspio si, Kid! Istina je, uspio sam! Ha, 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 ha. Uspio sam! Nevjerojatno je kako si ovo brzo uspio, Kid Kasum, ponosan sam na tebe! Hvala, klauni, imaš pravo! Trenirajući strpljivo, uistinu je moguće postići rezultate. Sad znaš što ti je činiti, zar ne? Naravno! Moram završiti Monster Attack igricu jednom zauvijek. Oh.